Dobra vam večer, poštovani gledatelji. Evo što izdvajamo iz Dnevnika. 2 kolone sjećanja ove godine u gradu Heroju podijelile i vukovarske braniteljske udruge. Vukovarci samo žele dostojno sjećanje na svoju tragediju. Saborski odbor za zakonodavstvo potvrdio referendum o braku 1. prosinca. Istra protiv podjele zemlje na 5 regija i spajanja s Kvarnerom i Likom. Za deklaraciju o jedinstvenosti Istre ruku digli i istarski SDP-ovci. Uskoro rezultati studija o povezivanju krajnjeg juga zemlje. Uz Pelješki most sve se češće spominje i podmorski tunel poput onog jučer otvorenog ispod Bospora. Saborski odbor za zakonodavstvo potvrdio je da će se referendum na kojem će se građani izjasniti jesu li zato da se brak Ekskluzivno za Dnevnik Nove TV guverner Rohatinski, reforme su nužne. Radnicama Kamenskog prvi novac tek za Božić. Oporba je sprema rušenje, premijerka Kosor uzvraća aferom SDP-ove vlade u HEP-u. Tajfun Megi hara južnom Azijom, vjetar puše 250 km na sat. Gost Dnevnika Nove TV Zoran Mamić. Gledate Dnevnik Nove TV. Večera su s vama Marija Miholjek i Saša Kopljar. Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Dobro večer. U ekskluzivnom razgovoru za Dnevnik Nove TV guverner HNB-a Željko Rohatinski upozorio je kako hrvatska ekonomska situacija zahtjeva promjene u dosadašnjoj politici. Poštovani gledatelji, dobar vam dan u izvanrednim vijestima Nove TV. Točno je 18:30. Evo najvažnijih vijesti RTL-a danas. Špica sezone, sati čekanja na putu do obale, gužve na granicama, autocestama. Split opet ruši rekorde. 17 km duga kolona protezala se na Lučkom. Švicarac skočio na 6 kuna 51 lipu. Premijerka i dalje tvrdi, dogovor o reprogramu kredita s bankama nije propali projekt. Za idući tjedan najavljuje nove mjere pomoći. Na Kosovu mirno, ali i dalje napeto. Održana je izvanredna sjednica Skupštine Srbije. Srbijanski premijer poručuje, Kosova se nikada nećemo odreći. Hrvatskoj ipak bronca. Nakon teškog poraza od Talijana, Barakude nadigrale Mađare. Dobrodošli u RTL danas. Gužve, prometne nesreće, kolone, nervoza i rekordi. Sve to znači samo jedno, počeo je vrhunac sezone. Prema Hrvatskoj